Donela Collection. Donela deo Srebrenik, ovlašteni zastupnik Donjeg rublja. Širok izbor renomiranog pamučnog veša za sve uzraste i generacije. Ženski, muški i dječji program. Moderno, komotno, slobodno, neodoljivo. Uvijek je na vama u bilo kojem trenutku i na svakom mjestu. Zato birajte najbolje Donje rublje. Donela Collection. Market Arizona. Market Arizona.